danas na Laudato televiziji. Uživo iz Vatikana, Sveta misa i Angelus, u 10 sati. Tjedni pregled događanja, izdvojeno, u 13 sati i 30 minuta. Sveti Ivan Pavao II, Čudesa, u 15 sati. O ljepoti i izazovima kršćanskog braka i obitelji, In familia Dei, u 16 sati. Književnost nadahnuta kršćanstvom, Susret u riječi, u 20 sati. Mozaik mladih, Tebi pripadam, u 20 sati i 45 minuta. Originalna i humoristična emisija, Božanstvena komedija, u 21 i 15.